Samo hoću da se zahvalim i predsjedniku Republike Srpske koji je došao danas bio u posjeti hrvatskom predsjedniku Hvaru, Braču. Ne razumijem se ja u ta ostrva, negdje je bio, ali sam srećan što je koristio srpski helikopter odavde. Je li dobro funkcionisao? Dobro. Premijer traži i prebire po papirima, ali nigdje nema obavijesti o dolasku predsjednika Republike Srpske helikopterom MUP-a Srbije u posjet hrvatskom kolegi na Hvaru. Jeste li vi znali da Milorad Dodik dolazi na Hvar u posjet predsjedniku Republike? Ne. Je li MUP imao informaciju o tome zbog prelaska šengenske granice? Ne na ovaj način na koji bi to bilo normalno. Ali pitajte predsjednika, to je na njemu. Prema proceduri, prvu informaciju o dolasku stranih državnika treba dobiti ministar vanjskih poslova. Pa običaj je da veleposlanstvo ovdje obavijesti ministarstvo vanjskih poslova. Ministarstvo nakon toga traži suglasnost ministarstva obrane i agencije za civilno zrakoplovstvo. Ali vi nikakvu obavijest o tome niste dobili? Ne. Je li MORH imao informaciju o tome da državnik jedne zemlje dolazi u Hrvatsku helikopterom druge zemlje, nije poznato. Kontrola zračne plovidbe potvrdila je da su znali da dolazi helikopter MUP-a Srbije, ali ne i tko njime leti. To nam mora biti u proceduri i bila je u proceduri, a ko je pozvao Dodika i što su oni razgovarali, što su jeli, to nisu pitanja ni za mene ni za kontrolu zračne plovidbe. Iz vlade upiru prstom u Pantovčak, s kojeg na naše upite danas nema odgovora. Da policijski helikopter druge države nesmetano leti hrvatskim zračnim prostorom, premijer je saznao od Aleksandra Vučića, kome je Dodik doletio direktno s Hvara. Pa ja sam to vidio jučer na internetu, da je to rekao predsjednik Srbije Vučić. Koristio srpski helikopter odavde. Je li dobro funkcionisao? Dobro. Grlić Radman napominje kako je jedna nota o Dodikovom letu ipak došla iz bosansko-hercegovačkog veleposlanstva. Jučer, znači 26. da će letjeti zrakoplovom od Banja Luke do Beča, znači on će biti u tranzitu u Hrvatsku. Znači tu je recimo, tu smo informirani. Zato je još neobičnije da se šalje informacija o civilnom letu preko Hrvatske, a ne šalje obavijest o slijetanju policijskog helikoptera treće države na hrvatski otok. Plenković zato poziva na akciju. Očekujem sada hitnu inicijativu oporbe da se s mjesta sazove jedna izvanredna sjednica Hrvatskog sabora i da se detaljno traži očitovanje predsjednika Republike kako je to moguće da mu je gost došao bez da je bio najavljen uobičajenim putem. A ako ga ne čuje u saboru, premijer će predsjednika o druženju s Dodikom na godišnjem odmoru moći pitati za 10 dana u Kninu.